Pa dobro, ja sam odmah rekao da mi je priča čudnovata, naravno ne opravdavajući nasilje, osuđujući nasilje. Mi smo jedna demokratska stranka pristojnih ljudi kojoj je strano svako nasilje i koja se želi demokratskim načinima boriti za ostvarenje naših ciljeva. A u ovom konkretnom slučaju čini mi se da vladajući to koriste kako bi nekako smanjili ove napade i samog predsjednika i nas iz oporbe na vladajuću strukturu. Dakle, sad je problem, evo, isto kao što je bio slučaj Bezuk, kada je premijer govorio da je slučaj Bezuk posljedica onoga što je oporba govorila u javnosti.